Neke potiska. Dobar dan. Sve ove afere i probleme o kojima je Nikola govorio, posljedice su lošeg i koruptivnog upravljanja našim gradom. Ako želimo napraviti iskorak prema naprijed, ako želimo napraviti stvarnu promjenu u gradu, ako želimo da naš grad ponovno postane uspješna sredina koja će građanima omogućiti što veći standard i kvalitetu života, onda moramo promijeniti način kako se upravlja gradom. A na čemu moramo inzistirati? Moramo inzistirati na transparentnosti, moramo inzistirati na odgovornosti, moramo inzistirati na građanskoj participaciji, moramo inzistirati na efikasnosti rada gradske uprave. Politička odgovornost podrazumijeva da kada se političar nađe u teškom sukobu interesa, kada je protiv njega pokrenut kazneni postupak zbog korupcije, kada je nepravomoćno osuđen zbog korupcije, da podnese ostavku. Smatramo da se mora ograničiti i mogućnost reizbora na mjesto gradonačelnika na 2 mandata kako bi spriječili korupciju. Preduvjet za sprečavanje korupcije je transparentnost. Ne neka lažna transparentnost, već prava i istinita transparentnost. To znači pravovremenu dostavu svih materijala prije sjednice gradskog vijeća, transparentni proračun i transparentno trošenje javnih sredstava, obvezu raspisivanja fakultativnog referenduma prije velikih zaduživanja ili kod kapitalnih investicija, anonimne javne natječaje za izbor čelnih ljudi gradskih tvrtki i javnih usluga, te transparentno financiranje i uklanjanje političkog utjecaja na lokalne medije. Sve ove promjene moraju osigurati ne samo transparentnost rada gradske vlasti, već i izravno sudjelovanje građana u upravljanju gradom. Ali da bi to osigurali, potrebno je uvesti građanski odgoj u škole kako bi jačali građanske kompetencije djece i mladih, kako bi građani postali informirani, aktivni i odgovorni. Da bi osigurali građansku participaciju, potrebno je Varaždin pretvoriti u pametni grad i uvesti takozvani participativni proračun. Ali ako želimo mladima pružiti perspektivu da ostanu, onda moramo osigurati da dugoročni održivi razvoj i prosperitet grada. A to možemo postići jedino ako osiguramo veću efikasnost rada gradske uprave. Jer upravo na primjeru Bala pokazala se ne samo koruptivnost, već i neefikasnost dosadašnjeg načina upravljanja grada. I tu smo predvidjeli niz promjena koje su nužne da imamo stručnu i profesionalnu gradsku upravu, ali i ono što je također jednako važno, financijski odgovornu vlast. Sve to smo detaljno napisali i izložili u manifestu koji danas predstavljamo. Ovako, što se tiče biti našeg programa i ovog manifesta, to je antikorupcija. Mi tražimo i očekujemo da gradska vlast postupa zakonito, odgovorno, transparentno i da stvarno uključi građane u upravljanje gradom. To je jedini put da građani ponovno steknu povjerenje u politiku. Ovu promjenu ne možemo ostvariti sami, nego jedino uz potporu građana. A naš cilj ćemo postići kada sve političke opcije u našem gradu prihvate ove vrijednosti, načela i prijedloge kao vlastitu platformu upravljanja gradom. Ovim putem mi pozivamo da to i naprave. Ako vole ove grade, ako vole njegove građane, ako ne javni interes priječi od privatnih interesa, onda će to učiniti.